Ni Tomislav Karamarko, predsjednik HDZ-a Hrvatske, tokom dvodnevne misije u Hercegovini nije uspio ujediniti dva bosansko-hercegovačka HDZ-a. 90-ka na izbore ide sama, i to u mjestima gdje živi većinski hrvatski narod. U drugim područjima ima prostora za dogovor, kažu, odnosno za zajednički nastup sa Čovićevim HDZ-om. Ni rani jutrošnji zajednički sastanak Čovića, Raguža i Karamarka u Međugorju nije rezultirao dogovorom o zajedničkom nastupu dva HDZ-a na predstojećim općim izborima. Središnji odbor 90-ke sinoć je jednoglasno odlučio. Suština i ovog današnjeg razgovora i jučerašnjih odluka središnjeg odbora HDZ-a 1990 jeste dakle da ćemo biti otvoreni za dogovor tamo gdje je god ugrožena hrvatska vitalna nacionalna pozicija. I o tome smo danas razgovarali i nastavit ćemo dogovor u tom smjeru. Naravno, tamo gdje nije ugrožena, djelovat ćemo samostalno. Odluku HDZ-a 1990 nije uspio promijeniti ni predsjednik HDZ-a Hrvatske Tomislav Karamarko, za kojeg se nagađa da je u Hercegovinu došao upravo kako bi pomirio dva HDZ-a. U ekskluzivnom intervju za TV1 kazao je kako hrvatski političari trebaju prevladati sve razlike i zajedno nastupiti na izborima, te da jedino na taj način mogu promijeniti položaj Hrvata u BiH na bolje. To su dvije stranke koje su nastale iz istog korpusa, iz istog tijela, pokrivaju isti korpus, jedan do duše puno, puno više nego drugi, s obzirom na dosadašnje rezultate, ali mislim da bi to bilo itekako potrebno. Za dogovor o zajedničkom nastupu na izborima raspoložen je i Dragan Čović, koji je današnji dan iskoristio da se pomoli u Međugorju za sve ono o čemu je razgovarano protekla dva dana s Tomislavom Karamarkom. Evo ja došao na svetu misu pomoliti se Bogu za sve što smo pričali ova dva dana. Evo ja se zahvaljujem predsjedniku Karamarku i gospodinu Ragužu, sutra ćemo na HNS-u vrlo jasno iznijeti naš stav. Čović je čvrstih uvjerenja da samostalnim nastupom njegova stranka može osvojiti 70% glasova na izborima, no s druge strane, iako bez jasnih postotaka, i Raguž ima svoju računicu. I naravno, evidentno da mi jačamo. Koliko ja sad ne bi spekulirao i igrao se s brojkama. Na sastanku Raguža, Čovića i Karamarka zaključeno je da se Hrvatski narodni sabor dograđuje i jača kao krovna nacionalna organizacija za strateška pitanja i zaštitu vitalnih interesa hrvatskog naroda u BiH, te da se ide ka dogovoru o zajedničkom nastupu stranaka gdje god su ugroženi hrvatski vitalni interesi. Slika će biti mnogo jasnija nakon sutrašnjeg zasjedanja HNS-a u Mostaru.